Iako Novajlija u Ligi, Pirotski radnički je hit ovogodišnjeg prvenstva prve Lige Srbije. Beli su juče na gostovanju u Beogradu, dominirali protiv Ofaka Žarkova i sasvim zasluženo pobedili sa 3-1, iako je ta pobeda mogla da bude i ubedljivija. Takav ishod nagovestile su dve prilike radi Vojevića, koji je juče bio izuzetno raspoložen za igru. U 25. minutu isplatila se upornost Kostića Milutinovića, a upravo je Radivojević u nastavku akcije doveo Belaj u vođstvo od 1-0. Potom je šansu imao i Miloš Spasić. A u 36. minutu, posle kornera Pobulića, evrogol Tolića za vođstvo Belih od 2-0. Sudbina domaćeg tima bila je zapečaćena u 55. minutu. Kostić Milutinović je odlično povukao kontranapad, pravo vremenu posliju Radivojevića, on je oboren u 16. tercu, a sudio Mihajlović opravdano pokazao na belu tačku. Siguran realizator kaznenog udarca bio je Pobulić. Domaćini do kraja utakmice uspio samo da stigne do počasnog gola. Strelac u 58. minutu Nikolić. OFK Žarkovo Radnički 1 -3. Zaista smo odigrali jednu jednu jako dobru utakmicu i protivniku nismo, nismo dozvolili da ugrozi naš gol, osim tog gola koji je pao na, na 0-3 kad smo već malo se i opustili, ali opet moram da naglasim da ne sme da dođe do opuštanja i da, da je to zato je rezultat takav kakav jest. Utakmica je tekla onako kako smo mi planirali i stručni štab je zaista uradio dobar skauting za meč jer smo tačno znali koje njihove igrače treba presingovati, koje pustiti, koje prostore napadati i mi smo to juče zaista sve iskoristili do, do, do najsitnijih detalja i tako smo i postigli golu. U narednom kolu u subotu 31. avgusta, radnički na gradskom stadionu Piroto od 16 sati i 30 minuta igra sa ekipom Trajala iz Kruševca.